Danas je baš lijep dan. Što da radim? Pozdrav hrabri polazniče, trebam tvoju pomoć. Moj tečaj su napala strašna čudovišta i samo mi ti možeš pomoći. Što da učinim? Da im pomognem? Pomoći ću ti. Što moram učiniti da ih pobijedimo? Kako bi ih pobijedili, moraš proći kroz lekcije muka i uspješno izvršiti zadatak na kraju lekcije. Kako bi osvojili znak hrabrosti i jednom zauvijek porazili čudovišta. Bez brige, pobijedit ćemo čudovišta. Zanimljiv je taj Ise Muk. Baš me zanima što ću sljedeće naučiti. Stoj! O ne, to je jedno od čudovišta. Moram proći dalje, pobijedit ću te. Ako me želiš pobijediti, moraš ispuniti moj zadatak. Moraš se registrirati na Ise portal. Registracija odrađena. Oh ne, ti si sigurno odabrani polaznik. Poražen sam. Krenimo na sljedeći izazov. Trendovi za suvremenu nastavu, od šume pojmova, sada mi je sve jasno. Ako ti je baj sve jasno, onda sigurno nemaš ništa protiv mog zadatka. Još jedno čudovište. Tvoj prijatelj je poražen i ti ćeš biti poražen. To ti samo misliš, Balan. Moj zadatak će ispitati sve što se nalazi u šumi. Proći će dalje samo ako si zapamtio, polazniče. Kviz ispunjen. Polazniče, pa ti si uistinu odabrani. Porazio si me. Ovih alata uistinu ima mnogo. Kako da ih sve savladam? Polazniče, o tebi se čuju mnoge legende. Zar vam nije dosta čudovišta? Pripremi se! Hej, polako polazniče. Ja nisam zao kao moji prijatelji. Želim ti pomoći da savladaš ovo brdo korisnih alata kako bi mogao završiti svoj put. Hvala ti puno na pomoći. Posljednji zadatak me čeka. Iskoristimo sve resurse. Polazniče, reci mi kakav ti je bio put do sada, sigurno si iscrpljen. Zašto te to zanima, čudovište? Reci mi kako da te pobjedim. Zato će tvoja iscrpljenost i nezadovoljstvo biti kraj tvog puta. Da bi nastavio dalje, moraš mi reći jesi li zadovoljan svojim putovanjem. Anketa zadovoljstva? Da, ispunjavam. Ne, i mene si uspija porazit. Napokon sam pobjedio čudovišta. Ise Muk je sada siguran. Hvala ti hrabri polazniče, spasio si me i zato ćeš dobiti zasluženu nagradu. Hvala ti, Ise Muk, na ovoj nagradi. Polazniče,
Prijetnja nije gotova, iako si pobjedio čudovišta. Njihov vođa je još uvijek na slobodi i sigurno će se vratiti. Želiš li mi pomoći ispuniti posljednji zadatak kako bi imali zauvijek mir? Da, želim pomoći. Hvala ti, polazniče. Prizvat ću njihovog vođu kako bi ga mogao pobijediti. Tko to zove vođu svih čudovišta? Za kaznu će dobiti najteži zadatak. Izradi scenarij učenja i iskoristi sva znanja koja si prikupio. Tvoj zadatak nije težak. Pobjedit ću te. Scenarij učenja izrađen. Ne! Vođu čudovišta si pobjedio! Sada će napokon vladati mir. Hvala ti još jednom. Primi ovu nagradu kao najveće priznanje za svoju hrabrost. Hvala ti, Isemuk. I živi sretno. Još nešto, polazniče. Svaki junak koji je dobio ovo priznanje može sudjelovati u nagradi velikih Ise bogova. Uzmi ove ključ i saznaj. Što se krije iza vrata, možda baš ti osvojiš nagradu.